Učenica industrijsko-obrtničke škole volim biti zato što sudjelujemo u raznim projektima. Isto tako su profesori pristupačni, vedri, nasmijani. Uvijek su tu da nam pomognu. Ako treba nešto ponoviti, ponovit će to i više puta. Imamo jako lijep školski vrt u kojem s profesorima kad je ljepše vrijeme izađemo van i tu imamo nastavu. Najviše volim praktičnu nastavu zato što puno komuniciram s ljudima i jako volim kad mogu pomoći nekome i volim što mogu saslušati i što sam uvijek tu kako djeci, tako i starijim osobama. Isto tako razvijam i komunikacijske vještine. Dobro je biti prodavač zato što nakon obrazovanja možemo naći vrlo lako posao, kako ovdje, tako i u turizmu, a i možemo nastaviti obrazovanje. Isto tako, ja sam vrlo komunikativna osoba i zato volim u prodavaonici pričati s ljudima i uvijek sam tu da nekoga saslušam. Isto tako sam i kreativna. Volim i kad treba, na primjer, nekome zapakirati nekakav poklon ili tako nešto. I volim što me cijene tamo na praktičnoj nastavi.